Lijepo zapisani, evo kao što vidiš naslov, danas je pisan delje višekratnikom broja 10. Što to znači višekratnikom broja 10? Znači to su oni brojevi koji su djeljivi sa 10. 10 je djeljivo sa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, tako dalje. Znači 100, 200, tako dalje. Ali mi ćemo se bazirati uglavnom ovim dvoznamenkastim brojevima od 10 do 90. Znači mi sad radimo sa deljenjem takvim brojima. Kao na prvom primjeru 126.040 podijeljeno sa 20. Zašto? Pa tako kako bi sve krenuli sa, znači to pisano deljenjem sa dvoznamenkastim brojem, a zadnji put smo radili, znači, procjena, znači brojeva na višu ili nižu deseticu, pa ćemo i danas to otprilike nekako zaključiti. Pa dobro, idemo dalje raditi. Prvo nam je ovdje, znači, prikazano 1 podijeljeno na 20 ne možemo. 12 podijeljeno na 20 ne možemo. Znači moramo uzeti prva tri broja, 126 podijeljeno sa 20. 126 podijeljeno sa 20. To ne možemo točno računati, ali otprilike možemo računati. To je znači kao da je 12 podijeljeno sa 2, to je zapravo 6. Stavit ćemo 6. 6 puta 20 je 120, ili tako? To znamo. 120 napišemo, podvučemo i oduzmemo. 126 minus 120 je 6. Spuštamo 0. Znači 126 minus 120 je 6. I spuštamo 0. Sad imamo znači 60 podijeljeno sa 20, to je točno 3. 3 puta 20 je 60. 60 minus 60 je 0. Znači 3 puta 20 je 60 i 60 minus 60 jednako je 0. Spuštamo 4. Spuštamo 4. I sad 4 podijeljeno na 20 je, znači pišemo 0. 4 podijeljeno na 20 je 0. Pišemo ovdje 0. 0 puta 20 je 0. Znači pišemo ovdje 0. 4 minus 0 jednako je 4. 4 i spuštamo 0. Spuštamo 0. I sad imamo 40 podijeljeno na 20 je 2. 2 puta 20 je 40. I 40 minus 40 jednako je 0. Nemamo više ništa za spustiti. Dobili smo 6302. Idemo sad to provjeriti. Pa pišemo provjera. Provjera. Dobro. Znači 6302 puta 20. Sve pomnožimo sa 2 i dodamo 0. 2 puta 2 je 4. 2 puta 0 je 0. 2 puta 3 je 6. I 2 puta 6 je 12. I dodamo jednu 0 i evo ga, dobili smo isti taj broj. Evo, to bi to bilo, Kristijane, dobit ćeš plan ploče koju ćeš prepisati.